Gračanico, posjetih te opet. Dobrodošli u još jednu epizodu, a Denis je još jednom sa vama. Grad u dolini Spreče često obilazim, zbog nekoliko razloga. Drag, lijep, uvijek svjež. Da li sam mu dosadio? Koliko još ima strpljenja za mene? Očito mnogo, uvijek smiješko sam dočekan, raširenih ruku, kao da mu dolazi u posjetu davno izgubljeni rođak. Šetavište sa parkom i džamijom je moj stari drugar. Uvijek je obasjan suncem, sa sjenkom i hladom u parku za svaki slučaj ako se pobuni protiv vrućine. Sokološa je također stari dobri poznanik. Protičući kroz centar, šapatom mi ispriča nove tajne, koje sam u međuvremenu propustio. Pozdravljam je i krećem kući. Pozdrav do sljedećeg videa.